Odavanjem počasti i polaganjem cvijeća ispred vječne vatre spomenika žrtvama Drugoga svjetskog rata u Sarajevu je počelo obilježavanje Dana grada Sarajeva. 6. travnja 1945. Sarajevo je oslobođeno od fašističke okupacije. Istoga dana, 1992. počela je jedna od najdužih opsada u povijesti modernog ratovanja. Žrtve su tijekom agresije bile ogromne, među njima je i 1600 djece. Istina se mora sačuvati od zaborava. Tako i danas, 25 godina nakon početka opsade Sarajeva, odaje se počast svim nevino ubijenim građanima. Spomenici podsjećaju da se protiv svakog oblika fašizma mora dići glas. Sarajevo je otvoren multietnički grad, ali i danas, nažalost, nije oslobođen u potpunosti fašizma. Kako će biti u budućnosti, to ostaje na nama, da širimo duh zajedništva u Sarajevu koji je uvijek ovdje egzistirao i zaista se nadam da će tako ostati i u budućnosti. Delegacije su obišle i šehidsko mezarje Kovači. Položeno je cvijeće i odata počast šehidima i poginulim borcima. Šesti april za roditelje ubijene djece ima poseban značaj. U opsadi grada, koja je trajala punih 5 godina, ubijeno je i 1600 nevine djece. Za njihovu patnju i stradanje nema opravdanja. Kada se nađete na ovom mjestu simbolu 1600 ubijene djece, zaista obuzme jedna beskrajna tuga, a ujedno i na neki način i ponos da se ipak nije zaboravilo, da se evo uvijek redovno oda počast ubijenoj djeci, da se na taj način čuva istina od zaborava. Ovo je bolno i tužno za nas roditelje, majke ubijene djeci. Ja poručila čitavom svijetu da nigdje ni jedna majka ne zapaži, da svugdje vlada miri, da građani svoj grad slave u veselju, a ne u tugama i u suzama što mi slavimo. Građani Sarajevo vole i nakon opsade. Sjećaju se svega i nastavljaju dalje. Danas su zajedno sa gradonačelnikom na Baščaršijskom trgu popili i zajedničku kafu. Kafa je beto. Da je vrijeme ljepše, još bolje bilo. Malo više čistoće u Sarajevu, malo više higijene grada i što više posla za omladu. Koji je bolji način od direktne komunikacije sa građanima grada Sarajeva na ovaj način? Evo danas svečana kafa, a u budućnosti ćemo svakako imati dane kada će biti gradska uprava na raspolaganju za direktna pitanja svim građanima grada Sarajeva. Ovogodišnji dobitnici 6. aprilske nagrade zasluženo će ih dobiti, kaže gradonačelnik. Po njegovim riječima, gradska uprava će se u budućnosti truditi da iz godine u godinu pooštri kriterije.